spektakularna rekonstrukcija Ivane Mandić o zločinima banijskih četnika pod zapovjedništvom Jose Kovačevića. Hrvata koji je na glavu nabio šajkaču, prozvao se Jovan i krenuo na vlastiti narod. Godinama su njegovi odmetnici na očigled UNPROFOR-a ubijali nedužne civile, Hrvate i Rome, u Majskom bazenu kod Gline. U rekonstrukciji sudjeluje stotinja glumaca na Turščika. Krajinske krvoloke utjelovljuju ratni dragovoljci, a smaknute civile najbliži rođaci koji su preživjeli srpsku okupaciju. Uz već iskusnu ekipu predvođenu pukovnikom Ivicom Panđom Orkanom, vidjet ćete glumačke debije urednika istrage i moje malenkosti. Urednik istrage ostvario je san svih bijesnih krajišnika koji mi prijete. Ubio me kao psa i bacio u bunar. Župa Maja, jedna od najstarijih na glinskom području, spominje se još u 13. stoljeću. Kroz bremenitu su je povijest desetkovale kuga, boginje, gripa španjolka. Harali su tuda Osmanlije, klali četnici u Drugome svjetskom ratu, no sve je to bila dječja igra usporedbi s onim što će nenaoružanim civilima učiniti komšije tijekom srpske okupacije. Na svome zamišljenom Lebensraumu krajišnici su Hrvate iz sela Maje, Svračice, Roviške, Prijeke, Doljnjaka i Ravnograšća htjeli istrijebiti poput korova. A što je najgore, koljačku je bandu predvodio hrvatski izrod, monstrum koji se okrenuo protiv vlastitog naroda. Njegovo ćemo ime s gađanjem izgovarati. Josip Kovačević. Sredinom prošlog stoljeća iz Slavonije se u Glinu doselila hrvatska obitelj Kovačević. Roditelji Franjo i Ivanka radili su u mjesnoj stolariji i u više nego skromnim uvjetima odgajali trojicu sinova. No najstariji, svojeglavi i prgavi Josip, oduvijek im je zadavao glavobolje. Čim je stasao, shvatio je da će na tada već posrbljenoj Banovini daleko lakše napredovati, ne bude li se razmetao hrvatstvom. Što više, vrli je Joso odlučio postati većim Srbinom od samih Srba, zanijekavši i vlastite roditelje. On reka da nije on Hrvat, da njegov čača nije isto Hrvat, da se on porijeklom iz Rusije, da se on Srbi. Sugovornik istrage pamti Josu još kao razuzdanog dječarca, svjedoči da su roditelji prestali s njim kontaktirati nakon što su se odselili u Topusko. Sramili su ga se. Bože moj, u što mi se sin izrodio, naricala je majka Ivanka. No njezine suze nimalo nisu ganule potuđenog gada, kojeg je Tusić gotovo svakodnevno morao susretati. E kako je, Jospe? Ja nisam Josip. Onda sam bio spredio ime i da i ovo nije Josip. Prodao se Joso za Judine škude. Kao suradnik Osa dobio je prvo dobar posao u glinskom hotelu, a zatim u općini. Zahvalnost će brati ipak najviše dokazati tijekom krvave agresije. Odjenuće srpsku uniformu, okititi se činom kapetana, te žariti i paliti kao komandir izviđačko-diverzantske grupe teritorijalne odbrane Gline. Jovan, sin Franjin. Bilo bi smiješno da nije tragično. Još od famoznih balvana Župa Maja našla se u okruženju. Sokolnik su brda vrebali Srbi iz Dragotine, Brubna, Buzete, Malog i Velikog Gradca, Bijelih voda. Osobito su režali na obitelji čiji su se članovi bili pridružili hrvatskoj policiji. Sudbina je tako htjela da kao prva žrtva ne padne jedan Hrvat, nego Rom, Vladimir Paropatić. 13. srpnja 1991. pred njegovom se kućom zaustavio automobil. Iz njega su izašli odmetnici u uniformama vojne milicije s jednim jedinim ciljem – ukloniti Vladu Cigana. Tako su šovinistički krajišnici zvali nesretnog Paropatića, pričuvnoga hrvatskog policajca. Odveden je iz kuće, iz sobe. Kad je došao sa dužnosti, onda su ga odveli, našli ga na spavajući. Odveli su ga, bosoga i tako da sam ostala s troje djece male i izbjeglo, ništa ni dan danas ne znam o njemu. Pa bi mi drago bilo ako neko nešto sazna da za njega kaže. Vladinoj supruzi Srbi su ubili i brata. Iza njega je ostalo sedmero djece. No ni to nije kraj tužnog popisa. U tome mi je i djever poginuo.
Ništa ne znam od nikome. Paropatići su jedna od 20 romskih obitelji koje su u Maju doselile još u 18. stoljeću. Prihvatile su katoličku vjeru, u miru i slozi živjele s Hrvatima. Romi su i u tim najgorim trenucima stajali rame uz rame sa svojim susjedima. Komšije im to neće oprostiti. I njih će pokušati istrijebiti sa zamišljenog Lebensrauma.